Jako je bitan, evo, i zaista mi je drago vidjeti sve veći broj izlagača, da dajemo podršku našim pčelarima, vinogradarima, voćarima i evo, zaista izvrsna suradnja i sve ove mjere koje mi kao županija kreiramo i u suradnji i sa našim županijskim pčelarskim savezom. Borimo se evo, da i preporučamo naravno da se kupuje naš domaći med, da se što više izbjegne ove kemije, što mi kažemo da nisu pčelu ni vidjele, i zaista puna podrška našim pčelarima i ovo je prilika evo, na jednom mjestu da se i upoznaju sa novim tehnologijama, da steknu nova iskustva, da razmjene normalno poslovne kontakte i evo ja vjerujem da će ovaj pčelarski sajam biti na zadovoljstvo svih nas uspješan. I koju poruku za kraj imate? Poruka je da trebamo kupovati domaće, da je to najzdraviji med i naravno preporučam ga svima. Daje rezultate jer smo upravo ovih dana dobili odgovor iz Glavne uprave za poljoprivredu Europske komisije da je moguće uvesti potporu za pčelinjivu zajednicu u nacionalnom strateškom planu zajedničke poljoprivredne politike, za što se Odbor za poljoprivredu godinama kontinuirano zalaže i na što je pozvao i u svojim preporukama nakon tematske sjednice koju smo održali sa cijelim hrvatskim pčelarskim sektorom. Riječ je u stvari o potpori koja treba biti nagrada za oprašivačku ulogu pčela, jer znamo da bez oprašivanja nema proizvodnje hrane, a bez hrane nitko od nas ne može živjeti. Naravno da se pčelarski sektor susreće sa mnogobrojnim izazovima, od nelojalne konkurencije, nepoštenih trgovačkih praksi, klimatskih izazova, bolesti, i tu svi zajedno moramo učiniti veće napore kako bi se pomaknuli prema naprijed. Odbor za poljoprivredu Hrvatskog sabora predložio je da se nepoštenom trgovačkom praksom proglasi stavljanje proizvoda na tržište ispod njihove proizvođačke cijene i vjerujem da ćemo sada i kroz izmjenu direktive o nepoštenim trgovačkim praksama na europskoj razini dobiti za tu inicijativu podršku ministarstva kako bi zaštitili naše primarne poljoprivredne proizvođače, a tu naravno mislim i na pčelare jer njima velik problem predstavlja med koji stiže sa drugih tržišta. Također očekujemo veću aktivnost državnog inspektorata u kontroli onih koji na tržište stavljaju nešto što zovu med, a to se medom zvati ne smije, jer sa većom aktivnosti državnog inspektorata vjerujem da ćemo i nelojalnu konkurenciju svesti na minimum.